Super, super. Možemo. Evo, završavamo našu izbornu kampanju za lokalne izbore. Koja je bila malo drugačija od svih ostalih kampanja. Ovaj put korona ipak ostavila traga, ali mislim da smo se jako dobro snašli u ovoj kampanji. Osjećamo da ćemo ostvariti jako dobar rezultat. Međutim, ono najvažnije je slijedeće, to je odlazak na izbore, odnosno izlazak na izbore u nedjelju. Stoga s ovog mjesta, bez obzira što smo svi jako optimistični, ja još jednom pozivam sve one koji žele korijente promjene u našem Šibeniku, da Šibenik konačno krene pravim putem, neka obvezno izađu na izbore i neka zaokruže listu Hrvatskih suverenista za Šibeniku, Šibensko-kninskoj županiji, naravno i u drugim jedinicama lokalne samouprave gdje izlazimo, Skradinu, Kninu. I naravno ako eto smatraju da bi ja bio najbolja osoba za voditi Šibenik, eto neka mi ukažu i svoje povjerenje i za budući. Optimistično smo. Mislimo, zapravo vjerujemo i ono što zapravo i znamo kroz te ankete. U drugom krugu ću se sučeliti sa aktualnim gradonačelnikom Bunjićem, što njemu nikako ne odgovara, jer zapravo on je, iako je plav izvan, on je iznutra dosta crveniji od Restovića. Ako ste blokirani ili ovo